Lijepa, dobar dan svima, hvala vam što ste došli. Evo, kao što smo imali prigode pročitati i vidjeti, Vrhovni sud je danas objavio jedno priopćenje koje se odnosi na presudu u postupku koji se odnosi između ostalih i na Hrvatsku demokratsku zajednicu kao pravnu osobu i prema informacijama koje smo mogli pročitati. On je potvrdio presudu Županijskog suda u Zagrebu od 9. studenoga 2020. godine, na temelju koje je Hrvatska demokratska zajednica kao pravna osoba proglašena odgovornom zbog kaznenog djela tada čelne osobe zlouporabe položaja na temelju članka 291 stavaka 1 i 2 kaznenog zakona, a onda je stranka kao pravna osoba u kontekstu i zakona o kaznenoj odgovornosti pravnih osoba proglašena odgovornom. Znači da će uplatiti izrečenu kaznu, to je novčani iznos, u državni proračun. Kao legalisti mi prihvaćamo ovu donesenu presudu, žao nam je da nisu uvaženi svi elementi koji su naši pravni zastupnici i odvjetnici podnijeli u žalbenom postupku. Razmotrit ćemo, nakon što proučimo presudu u dogovoru sa njima, moguće poduzimanje daljih pravnih radnji, poput recimo tužbe pred Ustavnim sudom, i nakon toga na stranačkim tijelima donositi odluke što i kako dalje u pravnom smislu. Ja sam u Jadrangalenskom laboratoriju u Rijeci ovako rekao, neću prihvatiti etiketu Ive Sanadera, niti bilo kakve kriminalne organizacije, to govorim i danas. Ja mislim da je tu sam Županijski sud, a Vrhovni sud je samo to potvrdio, bio vrlo jasan na koga je stavio teret odgovornosti. Dakle, tu je isključivo riječ o poveznici tadašnjeg prvog čovjeka stranke, prve Vlade, a onda se iz toga derivira i prenosi odluka pravne osobe. Način koji tada vođeno funkcioniranje HDZ-a niti je na meni da komentiram, kamoli da insinuiram da neko ljudi koji su i dan danas u stranci, a tako su obnašali dužnosti, imao kakvu odgovornost. Kada ta oporba nije konstruktivna niti po jednoj bitnoj temi s kojom smo se mi suočavali svoje vrijeme, od ne znam, krize, od COVID krize, ekonomske krize, socijalne krize, brodogradilišta, potresa, poplava, čega god hoćete, to mene ništa ne čudi, ali minimalno to ne dira niti impresionira da oni sada u varijanti gdje se SDP praktički raspolovio što se tiče kluba u Hrvatskom saboru na dvije skupine, gdje ovi koji su otišli imaju više zastupnika nego i koji su ostali,